Prestani tražiti normalnu ženu. Ona ne postoji među izvanrednima. Društvo na određene navike gleda kao na mane, čudnosti ili čak ludilo. Vide ženu koja se ne uklapa u kalup i pretpostavljaju da nešto nije u redu, ali griješe. Znanost na iste te ponašanja gleda kao na remek dijelo evolucije. Većina ljudi misli da je oštar um uvijek ozbiljan i savršeno organiziran. Potpuno su u krivu. Prava inteligencija je mnogo kaotičnija i daleko fascinantnija. Danas se oslobađamo stereotipa. Pokazat ću vam 10 čudnih navika visoko inteligentnih žena koje većina ljudi brka sa slabostima. Ako ste se ikada osjećali kao da ne pripadate, obratite pozornost. Nisi kvar, ti si genijalac. Dignemo zavjesu. Prvo, interno društvo na sastancima upravnog odbora naziva razgovor sa samim sobom znakom stresa ili nestabilnosti. Vide ženu kako mrmlja dok radi i misle da gubi kontrolu. Stop. Promašuju poantu. Znanost kaže da je razgovor sa samim sobom visokoučinkovit alat za mentalno raspetljavanje. Misli inteligentne žene teku brzinom koja stvara kognitivno usko grlo. Izgovarajući ih naglas, ona ih čini opipljivima. Ona ne razgovara ni s kim. Ona djeluje kao svoja vlastita savjetnica, organizirajući složenu budućnost u stvarnom vremenu. To nije ludost, to je majstorstvo. Većina ljudi ovo propusti. Drugo, društvo ponoćnih arhitekata naziva noćne ptice lijenima ili neorganiziranima. Ali istraživanja dokazuju da je visoka inteligencija dosljedno povezana s noćnom aktivnošću. Oštroumna žena ne ostaje budna do kasno zato što je lijena. Ona ostaje budna jer je svijet napokon dovoljno utihnuo da može razmišljati. U 2 ujutro društvena buka je utihnula. To je jedino vrijeme kada može sigurno zaroniti u dubine vlastite mašte bez ometanja. Dok svi drugi sanjaju o svijetu, ona je budna i preoblikuje ga. Treće, ljepota neurednog stola. Čistoća se navodno smatra krajnjim znakom discipline. No, istraživači sa sveučilišta Minnesota otkrili su da su neuredna okruženja savršeno igralište za kreativni um. Ako vidite ženu s kaotičnim stolom, nemojte pretpostaviti da je izgubila kontrolu. Njezin fokus je na ideji, a ne na namještaju. Ona je zauzeta dešifriranjem svemira, a organiziranje ormara je zadatak niskog prioriteta za mozak visokih performansi. U tom neredu ona ima svoj vlastiti, nevidljivi red. Ona točno zna gdje se što nalazi. Za nju je čist stol samo praznina bez inspiracije. Četvrto, teret pretjeranog razmišljanja. Obični ljudi čuju rečenicu i nastave dalje. Vrlo inteligentna žena je raščlanjuje. Ona analizira zašto, kako i skrivene posljedice iza svake riječi. Društvo to naziva nepotrebnim stresom. Čekaj, razmisli o tome. To nije mana, to je napredno upravljanje rizicima. Njezin mozak je snažan simulator koji pokreće sve moguće scenarije kako bi bila sigurna da je ništa ne može iznenaditi. Ne razmišlja previše zato što je tjeskobna. Razmišlja previše zato što vidi 10 koraka unaprijed. To je cijena nezaustavljivosti. To je ta promjena. Peto, intenzivna ljubav prema samoći. Obični ljudi se boje biti sami. Njima treba gomila da bi se osjećali vrijednima. Vrlo inteligentna žena, ona je sama sebi najbolja prijateljica. Društvo je naziva antisocijalnom. Istina je da ona ima nevjerojatno visok standard društvene energije. Ne osjeća dosadu u vlastitom društvu jer je njezin unutarnji svijet prebogat. Samoća nije skrivanje. Radi se o ponovnom punjenju. Dok se drugi dave u časkanju, ona zaranja u dubine vlastite duše. Za nju tišina nije prazna, puna je odgovora. Čekati. Pogledajte sebe na trenutak. Ako ste slušali i shvatili da su vaše mane zapravo vaše najveće snage, vjerojatno se upravo sada smiješite. Vaša podsvijest prepoznaje istinu. Godinama si pokušavao popraviti stvari koje su zapravo bile tvoje supermoći. Ako vas ovo pogađa, pritisnite gumb sviđa mi se. Da vidimo koliko genijalaca trenutno shvaća svoju vrijednost. Sad, tu postaje opasno.
Šesto, društvo za zaboravnost genija naziva nepažnjom kada briljantna žena izgubi ključeve ili traži naočale koje već ima na glavi. Ovo je upravljanje prioritetima. Njen mozak je toliko pun visoko kvalitetnih podataka da se trivialni svakodnevni detalji brišu kako bi se uštedio prostor. Nije problem s pamćenjem. To je znak da joj je zauzet rješavanjem problema koji je zapravo važan. Nije zaboravila svakodnevni svijet. Jednostavno se popela pored toga. Njezin mozak zna da je lokacija njezinih ključeva nebitna u usporedbi s otkrićem koje trenutno obrađuje. 7. Beskrajna znatiželja. Većina ljudi prihvaća tradiciju jer je tako oduvijek bilo. Inteligentna žena odbija taj odgovor. Ona dovodi u pitanje svako pravilo, svaku normu i svaku činjenicu koju joj je predao autoritet. To je čini teškom u očima popustljivih, ali upravo su ta oštra pitanja ono što je drži ispred svih. Ona ne prihvaća istinu, ona je lovi. Ona želi logiku, a ne tradiciju. To nije svađanje. To znači biti istinski budan. 8. Majstorstvo sarkazma. Sarkazam nije samo humor. To je ogroman znak visokog IQ-a. Da bi koristio sarkazam u djeliću sekunde, mozak mora raditi munjevitom brzinom. To zahtijeva istovremeno čitanje atmosfere, namjere i dvostrukog značenja. Duhovitost inteligentne žene često prolazi iznad glava običnih ljudi. Može uputiti kompliment koji je istovremeno i kritika i to čini s osmijehom. To je mentalno mačevanje, a ona je uvijek 3 koraka ispred. To je razlika. 9. Umjetnost zoniranja. Razgovaraš s njom i odjednom je nema. Fizički ona je tamo. Mentalno ona je kilometrima daleko, u drugoj dimenziji. Ona nije gruba. Njen je jednostavno prebrz da bi se dugo zadržao na dosadnoj temi. U psihologiji se to naziva zoniranjem i često se javlja kod mozgova koji brzo stvaraju nove maštarije. Njezin neprestano simulira budućnosti i istražuje što bi bilo kad bi bilo. Ovo sanjarenje je zvuk visoko učinkovitog motora koji radi u praznom hodu. Nikada se ne umara od istraživanja. 10. Perfekcionistička prokrastinacija. Ovo je navika koju svijet najviše mrzi. Zašto pametna žena čeka do posljednjeg trenutka? Društvo to naziva lijenošću. To je zapravo pritisak izvrsnosti. Želi da zadatak bude savršeno obavljen bez jedne greške. Ta želja za savršenstvom stvara ogromnu mentalnu težinu koju prosječna osoba nikada ne osjeća. Ne miče se dok ne bude sigurna da je prvi korak pravi korak. Nije to nedostatak truda. To je visok standard za njezin vlastiti rad. Kad konačno počne, napravi za 1 sat ono što drugi naprave za 10. Bez obzira koliko svijet smatra ove navike čudnima, istina je jednostavna. To su obilježja izvanrednog. Ako prepoznate ove osobine u sebi, prestanite sumnjati. Tvoj je dizajniran za dubinu u svijetu površinske buke. Prestani se pokušavati uklopiti. Nisi bio stvoren za to. Prigrli nered. Prihvatite pitanja. Prigrlite ponoćne sate. Ta neobičnost koju si skrivao, to je tvoja najveća snaga. Pretplatite se ako ste spremni početi vjerovati vlastitom umu. Ova tišina koju osjećaš upravo sada, tu ti odlučuješ. Nemoj to protratiti.